Četvrti susret čuvara hrvatske etnobaštine Filderstadt. 22. listopada 2016. Ne propustite nastup brojnih kulturno-umjetničkih društava te nezaboravnu večeru s tamburaški sastav Fijaker. Kao vjetri sjeverni, tvoji dani nevjerni. I Mariju Pavković Snašu. Srce mi je bolno, bate svake noći traži. Četvrti susret čuvara hrvatske etnobaštine, 22. listopada, Filderstadt. Vidimo se!